dragi moji, dobrodošli na kanal Just Gate Bake u naš novi video. Cool. Evo, mi smo totalno onako nakon umorni. Nakon Božiće, novi... Da, danas je ta nekakav dan nam bio ovoga... Terek. Dosta naporan. Zanima me stanje vaših frižidera nakon blagdana, nakon praznika. Ja sam danas konačno se riješila ostataka francuske salate, kolača, je nešto sitno bilo ostalo, na sreću kolača ne ostane. Riješila sam se tih nekih što je bilo narezano za mezu, sreća pa imam 4-5 mačaka i tako dalje. Sad je vrijeme da ja taj frižider malo očistim, vrijeme je da ga očistim jer čitavo ovo vrijeme samo smo trpali unutra, nismo ništa čistili. Sad ćete vidjeti situaciju. Realno stanje. Znalo je biti i gore, s tim da, evo recimo, mi nemamo puno salama i tih nekih, ne znam, ako Antea poželi ili Marija pašteticu, Josip ujutru kupi uz svježe pecivo u dućanu paštetu, tako da te stvari ne držimo, inače ona to stalno jele, ili ako požele mortadelu uzmemo, narežemo, jer znali smo kupovati onako veće komade koje onda stoje i to ne valja. Ovo je najveća glupost koju sam ikada kupila. To bi trebao biti držač za jaja, vjerojatno ću ga premjestiti u garažu. Ovdje mi samo smeta i zauzimani prostor, to ću maknuti. Šta želim naglasiti kada je u pitanju ovaj frižider naš? Kad smo ga kupili prije skoro 11 godina, zatvorit ću dok pričam da se ne... On je bio, wow, kako nam je cool, kako je super i velik i odličan. Da, prije nego što je Santa rodila, mi smo njega kupili. Ja baš razmišljam. I sada je... I sad je wow i odličan. On je wow i odličan, ali da nemamo dobar špajs zimi, i ljeti da nemamo rashladne vitrine od pića koje je Josip nabavio, bio bi nam malo za našu četveročlanu obitelj. Ovo je sve voće koje i nešto povrća. Znači, tamo mi je mrkva u garaži, cikla, kiseli kupus, luk, krompir. Masa mi je toga tamo, ne znam šta još sve nije. Ovdje su mi u špajzu jabuke, klementine, ove kruške, grejp, naranče, to sve stoji jeli, u špajzu jer je dovoljno svježe, dovoljno je hladno. Ovdje unutra imam sad natrpan na gornjim policama celer, ovdje gdje je trebalo biti meso, ovdje mi je cvjetača, maslaci, čeri, rajčica. E, ljudi! Napišite mi u komentare bez čega vi ne možete u vašem frižideru. Kod mene je to limun. Evo Josip zna nevjerojatno, svako par dana moramo kupovati limun jer... Pa evo, da čujem šta je to što vi morate imati u frižideru. Kažem, i limun zbilja volim držati jer tako mi duže i potraje, a ne potraje dugo. Tu su neki vrhnje namazi, nešto sira, to Josip jede. Ova je feta. Sirni namaz. Ovdje imam kutije koje su prazne, koje čekaju da ja u njih sortiram. Kao meal prep kutije. Ovdje imaju prozirni jedan dio kroz koji bolje vidite što je unutra. Lijepo se zatvore. Tu ću cvjetaču na male, jel, na cvjetiće ću je izrezati jer je ogromna i bez veze mi je. Kad ovako dođe, zauzima mi puno mjesta. Tu ću cvjetaču pripremiti i ovu ću, ja mislim, iceberg salatu ili ću, pošto ću ovo sutra jesti, možda ću ove brokole ovoga isto tako unaprijed pripremiti u ovom posudu. Ovdje imam još, a kupila, znači imaš francusku i ti još kupiš i ostala je netaknuta, mislim da ću ovo mami odnijeti. Ona voli francusku salatu, užas. Mislim, toliko se toga malo pojede. Uvijek na dnu je svježe meso, ovdje imam pileće filete koje ću pripremiti, malo ću marinirati jedan dio za sutra, jedan dio ću zalediti za neki drugi put.
ništa, kečap, ovdje je nekakav, nekakvo, neki, neko piće, mlijeko, majoneza, tu je još jaja što je ostalo, tegle držim dolje. Zato što su i djece pristupačne kada one uzimaju, znam da je ladica za povrće i voće, ali je meni praktično da one to ne lupkaju, da ne uzimaju negdje od pozadi ili od nekud, nego je lakše njima to izvući, ne znam, uzmu ajvar, uzmu krastavce, pekmez ili što već njima treba. Eto, tako da tu ladicu neću digrati, ona je ostala najurednija. Ja ne znam, sada ću ja najprije sve povaditi, ove ću košare oprati jer su i one prljave. Ja ne znam za sve one koji govore da nije realno stanje. Dobro, kada te ne vidi se? A stvarno se ne vidi na snimku, aj molim te. Jevo, samo uđi u frižider. Evo mrlje, recimo tu je stajalo mlijeko neko i nešto. I prebrisat ću police, evo, kad se makne ipak evo, i ovo... Evo, vidi se i gore isto. Evo, i na vratima imamo, evo, mrlja. Mrlja. Znači, nismo ga očitili prije, pa... Nismo mi toliko uredni koliko se to čini na videima. Ja ću sad sve ovo umaknuti i nekako ću opet optimalno rasporediti. Ove posude za sortiranje imate u Fisu, imate u Tediju, tako da one su dosta praktične, imate uske neke... srednja veličina i ove šire, pa sve prilagodite za vaš frižider kako ovoga vam odgovara. I pogledajte, molim vas, koliko glavicu kelja imam. Tako da nekako moram i s njom izići na kraj, možda u vrećice i rasporediti ili nešto, pa za smudije ili nešto. E, idem se ja baciti na posao. To govori. Eto, uredna vaša karta. Evo i posude. Eto, prljava i posude. A vidi koliko se na snimcu slavije vidi nego... Bože, sad vidi se i tako, hajde. Vidi se da si plisnala. Plisna. Peksinjava, što kaže baba.
rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking. Evo ga, znači, za sutra smo već pripremili i to povrće i jel, što ćemo za ručak, znači spremili smo za juhu. Biće pileći filet i biće cvjetača i kroketići od krumpira. Tako da ovdje ću sada pileća od prsa razdvojiti. Ova ću jedna odmah zalediti. Ovo ostalo ću za sutra za ručak staviti da se marinira. Ma mogu. Mogu. Evo da si ja jabuk da dišem. Pile ti zakazira. Ništa. Sada ću ja to mesa. Samo ću ih malo začiniti, preliti maslinovim uljem i ostaviti da se mariniraju tijekom noći. Fino u frižider, pokriti ovom prozirnom folijom. Znači, začinite po želji, kakve god začine volite. Evo tu je malo paprike i malo nekog začinskog bilja. Ništa posebno. Dodat ću još sutra peršin. Ja znam ko će sutra na ručak doći. Ne znam, neki frajer. Sada ću ovo još uprljati ruke, dobro izmiješati. I ekipa moja, to je to. Evo, znači, ovo bi bio taj konačni... Vidio ovdje još ima prstića, Bože dragi, nikad kraja. To bi bio taj neki konačni jeli, izgled ovaj frižidera. Ništa posebno, gore imam gdje je najmanje hladno. Limune, salata, krastavac, rajčica. Ovdje su mliječni namazi, proizvodi, sir, maslac. Ovdje je džumbir, ovdje je kakao maslac. Dolje, ovdje je neka panceta, pršut i malo pike. Brokula, celer koji sam očistila i usitnila, cvjetača koju sam očistila i usitnila sutra za ručak. Ovdje je kelj gdje je najhladnije, sad nema više svježeg mesa, ali kelj jako dobro ovaj, trpi hladnoću, tako da može biti na dnu frižidera, a i ogroman je. Pa dok ga ne budem potrošila, stoji tu. Tegle su ovdje gdje su i bile. Ovdje su dječji neki sirupići, ocetinsept, neke njihove kremice, oblogice gdje si same mogu uzeti. Klasika, sve drugo. Ovdje je taj marcipan koji čeka, marcipan i ona nugat krema koji čekaju tortu, Mozart tortu i tako, evo, to je to. Kažem, puno je toga u špajzu, puno je toga u vitrinama, u garaži. Mrkva, kiseli kupus, cikla, krompir, luk, češnjak,
sve to što je veće i što je krupnije nam je tamo. Evo ga, ja sad samo promiješam meso. Gotova sam za danas napokon. Ljudi moji, pozdravljam vas sve i vidimo se u idućem videu. Puno vas ljubim. Ćao!